novi porezni sustav kao nešto što će riješiti sve probleme stanovanja. Ovo što ste pitali, pitanje što će se dogoditi sa studentima nakon 10 mjeseci, mi moramo tu spomenuti da naš zakon o najmu je takav da omogućava da se ljude izbacuje preko noći, da im se diže stanarina preko noći i mi ćemo kao klub sigurno uputiti novi prijedlog zakona o najmu upravo kako bi reagirali na te situacije. Znači, ne možemo očekivati samo od poreznog sustava da riješi te probleme, nego moramo i druge stvari u našem sustavu stanovanja rješavati kako bi bili sigurni da se to neće promijeniti. Kako bi bili sigurni da će zapravo stanovanje na neki način ostati priuštivo. Slična stvar što ste pitali, treba li država sama sebe oporezovati. Mi mislimo da država treba prepoznati da jedinice lokalne samouprave bolje upravljaju stambenim fondom nego što to ona radi i naći načina kako što prije dati na upravljanje, pa i gradu Zagrebu ako hoćete, svoje stanove, zato jer su oni razradili odluke bolje, jer imaju mehanizme kako dijele te stanove. Država u pravilu samo kopira ono što rade jedinice lokalne samouprave, tako da kako bi spriječili veliki broj državnih stanova koji su prazni, mi pozivamo naravno da što prije to prebaci na upravljanje jedinicama lokalne samouprave.